Dobar dan. Sve vas lijepo pozdravljam, dragi učenici, dragi naši osmani. Dragi roditelji, učitelji, još jednom se nalazimo na ispraćaju naših učenika 8. razreda. Još jednu generaciju ispraćamo iz ove škole. Pa evo, oni su nam ili jedan kratak program da pokažu nešto priredili, te evo neću duljiti više, već ću prepustiti pozornicu njima. U našoj školi na temelju školskog pravilnika biramo učenika generacije. Dakle, to su učenici koji su već postigli ovaj izvrstan rezultat, dakle odlični tijekom svih 8 godina, ali nekako smo se dogovorili i zaključili da između izvrsnih ipak izaberemo jednoga koji po tom uspjehu, a za neki milimetar odskače. To nije bila laka zadaća, u tome su sudjelovali učitelji, učenici, a najviše rad i rezultati tog rada učenika u redovnoj nastavi, dakle ocjenama, izvannastavnim aktivnostima, natjecanjima itd. A evo ja ću da sada malo riječ našem pedagogu, neka on proglasi učenika ovogodišnje generacije. Zapravo mi imamo učenike generacije, ali jednu ćemo ovo poslovno istaknuti. Tako je, nije bila laka odluka, nije bilo lako izabrati nekoga, ali pošto imamo te kriterije, prema njima učenik generacije
2017-18 je Borna Odobrać. Evo, naš učenik generacije kao nagradu ima već svoje rezultate koje je postigao uspjeh, ima sve te neke predispozicije koje krase ovu školu, koje će nas krasiti dalje preko njegovog uspjeha i budućnosti. Drago nam je da je on bio učenik naše škole i da će nas nastaviti i tako dalje predstavljati. On predstavlja svoju školu, svoje prijatelje, svoje roditelje i evo, zahvaljujemo na tome svojom njegovom uspjehu. Neću vas pozivati onako jedno po jedno i reći hvala svima, ove nagrade sve, ali ću samo zahvaliti se možda Borni Odobašiću koji je pored svih ovih uspjeha jako lijepe uspjehe ostvario u sportu i uvijek dao sve od sebe i ostavio srce na terenu. Ali jedan je bio za nijansu bolji. Isto tako, sličnog imena, malo drugačiji i malo živahniji i što sam ona rekla, ako bi mogla na atletiku nekako povesti samo jednog, povela bi njega jer on može sve. Sportaš generacije, učenik 8. B razreda, Borna Dika. Sada ovdje stojimo kao 8A, a kao da smo jučer bili prvašići i veselili se prvom susretu sa školom i učenicima. Dostajati će nam naši učitelji koji su svih ovih godina bili uz nas i pridonijeli našem razvoju i rastu. Želimo se zahvaliti svima pojedinačno. Dragi učitelju Adame, hvala vam što ste nam prve korake u školi učinili sretnima i što ste cijenili dječake i djevojčice jednako. Vi ste nas naučili pisati, čitati, zbrajati i oduzimati. Hvala učiteljici Mariji Hećimović koja nas je naučila brojnim igrama i s nama bila na izvannastavnim aktivnostima kojih se rado sjeća. Trudili ste se da naučimo sve kako treba i pripremili nas za 5. razred. Draga nastavnice Barbara, vi ste bili tu za nas uvijek kada nam je bilo potrebno, čak i kad niste imali i tad ste nas saslušali. Uz vas nam ni matematika nije bila toliko dosadna. Uvijek ste nam opraštali kada naučimo i govorili nam da ćemo više učiti o svemu tome u srednjoj školi. Ste nam naučili puno o matematici, ali i o životu. Također se zahvaljujemo nastavnici Blaženki Filipović koja nas je učila matematiku kroz mnoge igre. Iako ste s nama bili kratko, učinili ste mnogo. Zahvalni smo vam na provedenim satima s nama, pod kojim nismo samo radili zadatke, nego gledali zanimljive filmove i zabavljali. Nastavnici Babić se želimo zahvaliti za 3 godine truda i rada, te se rado prisjećamo kilometarskih lektiri, lova na pluseve i radnih anegdota. S vama nam je svaki sad bio smiješan i ponekad naporan, ali ipak zanimljiv, te smo uvijek nekako izašli na kraj. Napustili ste nas ove godine, ali smo zahvalni što ste nam ponudili svoju pomoć dok vas nije bilo. Nastavnicima Mateji zahvaljujemo na neumornom učenju glasovnih promjena, stilskih izraženih sredstava, zanimljivi lektiri te česti komentara o našem neučenju i neradu. Nakon svake pogrde biste se nasmijali na neku našu glupu foru. Nadamo se da ste s nas imali nezaboravnu prvu godinu predavanja. Tresni ga od glavu. Što vas je učila da je fizika svuda oko nas. Vaš sarkazam i ironija su nas ponekad ostavili bez riječi. U buduće nećemo konstruirati crteže kemijskom i probati ćemo otići na tome.
Zahvaljujemo nastavnici Hrgović što nas je kroz mnogo pokusa naučila osnove kemije te nam uvijek davala priliku za veću ocjenu. Povezivala je kemiju sa sadašnjim životom te nas naučila znati šeta po volji. Nastavnici Nataliji želimo zahvaliti na trudu koju je uložila kako bi što bolje naučili kemiju i nadamo se da nismo bili previše naporni. Nastavnice Mira, zahvaljujemo na svim slobodnim satima, puno truda i mnogobrojnim prilikama za veće ocjene. Hvala što ste nas vodili na natjecanja i vjerovali u nas kad mi nismo vjerovali u sebe. Hvala što ste nas sve cijenili jednako i što nikad niste odustali od nas. Nastavnice Renata, hvala što ste nas naučili kako rukovati bušilicom, lemilicom i ostalim tehničkim priborom. Zahvalni smo vam na dodatnim satima i vašem strpljenju kojem nema kraja. Posebno bismo zahvalili nastavnicama tehničke i tjelesne kulture koje su se u Starigradu brinule o nama kao da smo njihova djeca. Bilo nam je zabavno i ponovili bismo to još koji put. Hvala nastavnici Mitrović na satovima pjevanja i probama u kojima smo uživali zbog izostajanja sa sata. Hvala vam i za kratka i jednostavna odgovaranja koje su neki ipak pokušali izbjeći. Nastavnici Božnjak zahvaljujemo što nas je naučila mnogo likovnih vještina i što nas je vodila na brojne izložbe iako to nismo zaslužili. Nastavniku Marijanu i nastavnici Serdić zahvaljujemo što su nas naučili razliku u tijelima ljudi te što su s prezentacije željeli učiniti naš sad što zanimljiviji. Hvala časnoj Moniki koja nas je naučila mnogo toga u crkvi. Nastavnici Emili zahvaljujemo na odgovaranju s kojim smo rado skupljali 2 datuma kako ne bismo odgovarali teže predmete. Hvala što ste nam dopustili da barem 5 minuta igramo loptice i dirigenta. Nadamo se da ćete se dugo sjećati kako smo dobro naučili molitvu Dođi duše presvete. Zahvaljujemo nastavnici Srnić što nas je naučila engleski jezik kroz ove 4 godine i što je trpila naš žamor zbog kojeg je dobivala migrene. Također joj zahvaljujemo na mnogobrojnim bilješkama u disciplinsku i dnevnik. Želimo zahvaliti našem učitelju Frankopojenu koji nas je naučio osnovama engleskog jezika. Nastavnici Jasni zahvaljujemo što nas je naučila drugi bitan strani jezik i što se nije ljutila kada bi zaboravili napisati zadaću i kada nismo znali riješiti radno. Hvala našoj bivšoj razrednici Marinović koja nas je naučila mnogo toga u sportu. Iako smo gubili svatove broj, uvijek ćemo joj biti zahvalni što nam je opraštala kada nismo naučili i što se brine za nas kao da nam je još uvijek razrednica. A mi smo i dalje bezobrazni koliko smo teški. Znamo da uvijek kada ste povisili to na nas je to bilo za naše dobro i zahvali smo nam na svemu što ste napravili za nas. Zauvijek ćete nam ostati u srcu. Upoznali u 3. razredu, mi smo upoznali vas tek prošle godine kad ste nam postali razredni. Želimo vam zahvaliti na 1., 2. i 3. upozorenju. I na zabavnim ekskurzijama koje je uvijek bilo potrebno fotografirati. Snimiti. Znamo da ste se uvijek brinuli za nas i to je nešto što ne možemo zaboraviti. Hvala što ste nas vodili u srednje škole kako bi nam olakšali odabir. Mi smo vam prva generacija razredništva i nadamo se da smo vam ostavili samo lijepa sjećanja. Želimo vam puno uspjeha u životu i još puno nezaboravnih godina u ovoj školi. Hvala još jednom na svemu, zauvijek ćemo vas pamtiti. Zahvaljujemo se i
koji su bili uz nas ovih 8 godina. Svi smo i kraj školske godine i evo došao je. Iskreno, svima će nam nedostajati. Iako nismo obožavali školu predmete, postala je navika da svi idemo u istu školu, iste učionice, da se zajedno smijemo, pomažemo jedni drugima. Sada stojeći ovdje, shvatili smo da više nikada nećemo sjediti u istoj učionici s istim ljudima, da nećemo više razgovarati pod odmorom, makar o najglupljim temama. Nikad nećemo više biti zajedno. Sjediti zajedno u klupama punih naših šala, gluposti, suza, ljutnji, pomirenja. Neće više biti nervina zbog ocjena. Naravno, bit će i u budućnosti, ali ne s istim ljudima koji bi te raspoložili i najglupljom šalom na račun nekog nastavnika. Kada malo bolje pogledamo, sve smo nastavnike krivili, dok realno nikad nismo sjeli i pošteno nešto naučili. Nedostaje će nam sve ove lijepe uspomene. Dragi roditelji, nastavnici i učenici, došao je i naš posljednji dan u ovoj školi i u 8. razredu. Ne možemo vjerovati da smo već došli do kraja našeg školovanja. Gledajući odlaske ranijih generacija, uvijek smo maštali o našem odlasku. A sada, kad smo na kraju, sve bismo učinili da ipak još malo dulje ostanemo. Škola za nas nije bila samo neka ustanova, već nam je postala drugi dom. Svi učitelji i učenici su nam postali jedna velika obitelj koju nikada nećemo zaboraviti. Škola će nam ostati u najboljem sjećanju. Tu su nam se dogodile prve avanture, prve ljubavi i prva prijateljstva. Bilo je i tuge i sreće, ali smo uvijek bili jedni uz druge u svim situacijama. Uvijek ćemo se sjećati pravljenja šalabahtera za vrijeme odmora, igranja igrica na mobitelu pod satom, gađanja papirićima i komadićima gumica, smijana na šale koje samo mi razumijemo. Učitelji, hvala vam jer bez vas ove uspomene ne bi bile potpune. Učiteljice Ljubice Bagarić, hvala vam za 4 godine ljubavi i podrške. Pokazali ste nam da i učenje može biti zabavno. Nikada nećemo zaboraviti Zečića koji nas je samo na kratko vrijeme uspjevao zadržati. Hvala vam na sve. Časna Monika, hvala vam što ste nam prenosili ljubav prema Bogu. Bili ste strpljivi s nama čak i kada nismo znali izmoliti krunicu. Hvala vam. Nastavnice Mateja, hvala vam što nikada niste odustajali od nas unatoč našem stalnom neučenju. Pamtit ćemo vas po vašoj mladenačkoj svježini i upornosti. Hvala vam. Nastavnica Snježana Mitrović, hvala vam što ste nam uvijek opraštali nenaučene lekcije i nenapravljene prezentacije. Pamtit ćemo vas po odličnim šalama i vašim pokušajima da nas naučite plesati. Hvala vam. Nastavnice Blanka, hvala vam na vašoj strpljivosti. Hvala vam što ste nam davali bolje ocjene i onda kada nismo ništa znali. Uvijek ćemo se sjećati vaše izreke. Uvijek ćemo se sjećati vaše izreke da smo bezobrazni koliko smo teški. Nadam se da nismo bili preteški. Hvala vam. Nastavnica Ivona, hvala vam što ste nam fiziku učinili zanimljivo. Hvala vam što ste nam uvijek davali 1000 prilika da odgovaramo za bolju ocjenu. Hvala vam. Nastavnice Barbara, hvala vam što ste uvijek imali razumijevanja za naše nenošenje geometrijskog pribora i neuredne bilježnice. Iz svih tih škrabotina u bilježnicama čak smo nešto i naučili. Hvala vam. Nastavnice Marijana, hvala vam što ste nam uvijek sa smiješkom učili matematiku. Nikada nećemo zaboraviti vašu mladenačku pristupačnost. Hvala vam. Nastavnice Ljubice, hvala vam za 3 godine podučavanja geografije. Hvala vam što ste nas naučili pojedinosti o nekim državama, kontinentima i oceanima. Nastavniče Marijane, hvala vam za vaše podučavanje biologije.
Puno smo naučili o građi ljudskog organizma i ulogama pojedinih organa. Hvala vam. Nastavnica Maja, hvala vam što ste vodili zanimljiva predavanja o biologiji. Sjećat ćemo vas se po brojnim zanimljivim podacima koje ste nam svaki sat govorili. Hvala. Nastavnica Snježana Bošnjak, hvala vam što ste nam pokazivali brojne različite tehnike crtanja i slikanja. Vaše sat osim crtanja je upotpunjavala i glazba koju ste često puštali. Hvala vam. Nastavnica Anita, hvala vam što ste nas uvijek tjerali na dopunsku nastavu kako bismo shvatili gradivo i dobili bolje ocjene. Hvala vam što ste i teže gradivo učinili lakšima. Nastavnica Vesna, hvala vam što ste svaki sat činili zanimljiv puštajući glazbu ili pokazujući nam različite video zapise. Omogućili ste nam najopuštenije sate te dane bez zadaće. Učitelju Frankopane, hvala vam na podučavanju engleskog jezika od najranije dobi. Uvijek ćemo vas se sjećati po Hello Kitty pernici koju ste nosili na svaki sat. Hvala vam. Nastavnice Mirna, hvala vam što ste imali razumijevanja za ovaj nespretan i pomalo ljen razred. Hvala vam što ste nam uvijek gledali kroz prste i pokušavali izvući najbolje od nas. Hvala vam. Nastavnice Jasna, hvala vam što ste nas naučili osnove njemačkog jezika. Da nije bilo njemačkog jezika, mi ne bismo imali mogućnost druženja za vrijeme pauze. Hvala vam. Nastavnice Blaženka, hvala vam na predivnoj godini provedenoj s nama. Uvijek ćemo se sjećati vašega osmijeha i šala. Hvala vam. Nastavnice Renata, hvala vam što ste nam pokazali kako izraditi mnogo predmeta od plastike, metala ili drveta. Vaši sati su bili vrlo zanimljivi. Iako smo tehničku kulturu uvijek imali 2 uzastopna sata, činilo se da traje samo 10 minuta. Hvala vam. Nastavnice Natalija, hvala vam što ste uložili sav trud i svu svoju dušu u nastojanju da mi shvatimo neki zadatak. Uz vas je kemija bila lakša. Hvala vam. Učitelju Tomislave, hvala vam za one prekrasne dane provedene u informatičkoj školi. Uvijek ćemo se sjećati onog smijeha pjesama. Nikada nećemo zaboraviti prvo, drugo, treće upozorenje. Nastavnice Emilija, hvala vam što ste nas usmjeravali i podržavali protekle 4 godine, te što ste bili uz nas u teškim situacijama. Sjećat ćemo vas se po stalnom smiješku na licu i po raznim igrama koje ste činili naš dan zabavnijim i opuštenijim. Hvala vam na satima. Hvala vam na satima koje smo provodili zabavljajući se, odlazeći na sladoled ili picu. Vi ćete nam uvijek ostati u sjećanju kao jedna, jedina i neponovljiva najbolja razrednica. Hvala vam srce. Željeli bismo se još zahvaliti i nastavnici Ini koja trenutno nije ovdje, te ravnatelju, pedagogu, psihologinji, knjižničarki, te svim ostalim djelatnicima i nastavnicama. Hvala vam od srca. Evo, dragi moji 8. došao je kraj našem druženju. Želim vam puno sreće u srednjoj školi, da upišete ono što hoćete u životu, da ste marljivi i odgovorni. Isto to želim i ekipi iz 8. B razreda. Već ste vi 8. jako lijepo rekli, ostaćete mi doista zauvijek u pamćenju kao prvi razred kojemu sam bio razrednik i u ove 2 godine doista sam puno od vas naučio. Hvala vam na tome, dođite nekad u školu da vidim gdje ste, šta ste.
Sretno! Dragi učenici 8A razreda i 8B, mog najboljeg razreda, želim vam zahvaliti cijeloj generaciji na svakom onom trenutku kada ste svojim znanjem, marljivošću, trudom borili se za svoj uspjeh i bili uspješni. Hvala vam za suradnju i za sve ono po čemu ćemo vas po lijepom i dobrom pamtiti. Za sve ono po čemu smo vas možda uvrijedili, evo ja osobno ispričavam se. Vama svima sve opraštam, jel da, uvijek i bez granica. Želim vam svima sretan, uspješan upis u srednju školu, nastavak srednjeg školovanja, svako dobro, Božji blagoslov vama i vašim obiteljima u životu i da na kraju svega i nakon svih obaveza ostanete normalni. Hvala vam još jednom.